ovo našu Ariju da bude najljepša na cijelom Dunjalu. E, to nešto posebno, da neće biti sjelo. Pa zar ti ne znaš, večeras dolaze najbolje sadalije, kao iz cijele Slovenije, Austrije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. A znate li vi što je sedak? Znamo, znamo. To su najljepše pjesme o ljubavi, o gradovima, o običajima. Nekad su se sadalinke pjevale u sad, a to je ona tambura sa dugim bratom i kičankom na vrhu, a poslije je došla harmonika. Ja sam čula, sadalinka je kad moj babo pjeva i plaće. Danas se pjeva uz harmoniku, moj tata svira i pjeva i volim da slušam i učim se i ja ću svirati. A da i mi jednu zasviramo i zapjevamo. Koja ti je najljepša? Pjesma U čaršu poslala me nana. Adelina.